Varaždin je pokazati svima u Republici Hrvatskoj što je građanska odgovornost i da na izbore treba izlaziti. Drugo, moram se zaista pohvaliti sa rezultatima u gradu Varaždinu, zato jer više od 46%, a bilo je 16 lista, je osvojila lista Rijeke pravde, lista SDP-a, i to je jedan od najboljih rezultata u Republici Hrvatskoj. Znači, ja vjerujem da bi danas imali ovdje 7 mandata i da bi, recimo, naš gradonačelnik Basilje bio na listi preferencijalno, da bi imali taj 7. mandat mi. A većina ljudi je, s obzirom da neki ljudi, naši simpatizeri, građani koji su nam govorili svakodnevno životu da ne žele glasati za našu listu jer je gospodin Čačić na listi, su glasali vjerojatno za Možemo. I ja mislim da je Možemo dobio taj mandat na dobrom vjetru, nažalost, i tih trulih kompromisa koje smo ili smo morali pristati mi radi nekakve nacionalne priče. Dobili smo više zastupnika nego što smo imali, dakle uz mene kao novu izabranu zastupnicu ovdje je Miroslav Marković, to su pokraj mene Lovro Lukavečki koji je predsjednik Foruma mladih Republike Hrvatske i predsjednik Gradskog vijeća grada Varaždina, a ovdje je i Željko Posavec koji je sa dosadašnjim radom u svojoj općini Petrijanec, ali i na županijskoj razini i sa brojem preferencijalnih glasova dokazao je, pokazao je da je faktor ovdje u Varaždinskoj županiji, a i na nacionalnoj razini.